Film snima. Dobro jutro, kako nam je stanje jutros, imali para. Prije 8 godina Goražde je bilo, da kažem, zaboravljeno, zapostavljeno. O Goraždu se vrlo malo znalo. Danas je Goražde poznato u cijelom svijetu. Danas je Goražde i na UNESCO-ovoj listi. Danas Goražde dobija za koji dan status grada. Danas Goražde izvozi u 42 zemlje svijeta, proizvode iz Goražda. Danas Goražde ima najmanju stopu nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini. Danas je Goražde prvi grad uvoza nad izvozom. I u ovoj godini prvi 6 mjeseci bilježi se porast proizvodnje za 22%. Naravno, nije sve idealno. Imamo još uvijek nezaposlenih oko 3000, a od toga 2200 koji aktivno traži posao. Mi smo od Evropske unije dobili preko 1 milion maraka u prošloj godini za izgradnju biznis centra u Goraždu, kojeg smo dali na usluge svim našim obrtnicima, udruženjima. Općina Goražde dobitnik je i jednog posebnog priznanja zlatnog ključa za poseban doprinos u biznisu i otvaranju radnih mjesta, povoljnom ambijentu, a dodijelio nam je Biznis forum u Banjoj Luci prošle godine. Također smo u ovoj godini dobili i certifikat, jedan vrlo važan, sa nekoliko općina u Bosni i Hercegovini, BFC, gdje jasno stoji da je Goražde najpovoljnije za ulaganje. I svi oni investitori koji žele doći nemaju sumnje da neće naići na razumijevanje, na podršku mene kao načelnika i administracije. Nije ni čudo što smo ovih dana potpisali jedan mega projekat kojim rješavamo trajno najveći problem ove regije, a to je deponija. To je centar za upravljanje otpadom gdje ćemo uključiti sve općine u okruženju i gdje ćemo zaposliti 130 radnika, investicija, 43 miliona investitori su iz Bahreina. Mi smo bogami. Što? Ne može bogami da se stigne. Koliko traži? A nije mogu primiti. 1500. Na jednom skupu sam javno rekao svojim građanima, ja imam dragog Boga i vas. Imam određeni dan za prijem građana, imam komunikaciju putem savjeta mjesnih zajednica, direktno na terenu, stalno sam. Nikada nema dana da nisam negdje u nekoj posjeti. To je ono što mora da radi lokalna zajednica, jer 90% potreba građani imaju upravo u lokalnoj zajednici, a ostali 10% su na višim nivoa kantonalne i federalne. S te strane jeste najveća odgovornost biti načelnik, jer i rodni list, i garaža, i veliki bit, sve to mora da prođe kroz moje službe, tako da sam jako sretan što sam uvijek u komunikaciji s građanima, što se to posebno sada pokazalo kada nemaš ni jedne političke stranke, opcije za sebe i takav uspjeh doživi. To me obavezalo da u narednom periodu još više nastavim raditi, još više budem u komunikaciji i postignem onaj cilj, a to je Goražde najrazvijeniji grad u Bosni i Hercegovini i Goražde najudobniji grad za življenje.